Idemo dečki, okret, zagrijavanje lagano ovdje i onda kako kiše unutra. Idemo 5 i 5. Čekaj. 5 i 6. Pa super, sad je. Ajmo opinje, idemo. 5 i 5. Što je fino vječeve! Ke gušta! Konačno malo hladno. Evo, novinari, sad gledajte kako se krv vraća na periferiju, sve je crveno. Kaže doktor Mario. Prvo ide na unutrašnje organe, metabolizam se pojačava i sad se vraća, gledajte kako je crveno. Naravno kad kapu staviš. Detoksikacija fantastična.